Štrajk liječnika pretvara se u iscrpljujući maraton na čijem cilju čekaju pacijenti. Najnoviji krug pregovora opet otpočeo preko medija. Ono što imaju reći resornom ministru Ostojiću, članovi Babićeva liječničkog sindikata poručili su na još jednoj konferenciji za novinare. Štrajk liječnika ostaje u mirovanju. Liječnici su spremni na žrtvu. Pristaće na sadašnju cijenu prekovremenog rada nižu od redovnog. Za uzvrat traže strukovni kolektivni ugovor. Ministru zdravlja, koji pristaje na potpisivanje jedinog granskog, poručuju: car je gol. Ovaj strukovni kolektivni ugovor u ovoj fazi ne traži niti lipe dodatno. Znači, u pitanju je politička volja i dil političke partije sa pojedinim svojim miljenicima sindikalcima. Pozivaju ministra da sjednu za stol i riješe sindikalni spor, no iz ministarstva odbijenica. Na snazi je kolektivni ugovor za djelatnost zdravstva i zdravstvenog osiguranja koji su potpisala druga dva sindikata i stoga ne možemo pristati na nastavak pregovora s Hrvatskim liječničkim sindikatom. Pozdravljaju odluku kojom liječnički sindikat odustaje od plaćanja prekovremenog rada i pripravnosti. Liječnici pristaju na potplaćenost, ali ne i poniženost. Nismo prihvaćeni kao partneri i na kraju su sindikati koji nemaju, što se tiče liječnika, niti legitimitet, niti kompetencije, niti mandat, ugovorili kolektivni ugovor kojeg li čuda na našu štetu, a u svoju korist. Najveću štetu trpe pacijenti, no iako su liste čekanja u nekim bolnicama zbog štrajka i do 4 puta duže, pacijenti načelno liječnike u borbi za njihova prava i dalje podržavaju. Usluga na visini, nema nikakvih problema. Ništa se to ne primjećuje. Liječnici su radili, ja sam to u svom iskustvu, provjerio sam nešto, bio bolestan, sam imao nogu, čak su bolje radili nego prije. Čekam jedna operacija, ali nisam primijetila da... Je li vam se pomaknula koja pretraga? Ništa, sve štima. Bar zasad, poručuju oni koji štite prava pacijenata. Jednog dana kad bi oni izašli na ulice, mislim da bismo svi skupa imali što vidjeti. Međutim, od velikoga straha oni to sigurno neće tek tako učiniti, a taj strah će posjedovati sve dok ne budu uključeni zapravo na ispravni način u politiku zdravlja. A sada su iz socijalnog dijaloga isključeni i liječnici. Do iduće subote trebale bi im biti isplaćene plaće koje su prvi put obračunate prema novom kolektivnom ugovoru. Za tada je najavljena i izvanredna skupština na kojoj će odlučiti hoće li prekinuti štrajk ili ga radikalizirati. A za takvo, što kažu, novca imaju.